U prvom danu Oluje odmah poginulo 121. Najviše je poginulo već prvo jutro kod Petrinje, dakle na Banovini, kada ih je 90 poginulo. Tamo smo zapeli. Dosta ih ima, mnogo ranjenih. Negdje oko 10-15. Evo tu su prve zavoje, pružali sami sebi, davali su pomoć, nisu mogli, tražili su pomoć, čuli smo. Tada smo s voljama uništili ovaj drugi tank, a prvi je tank gore besposadnim topom pogođen. Teško je što je tog istog dana poginuo zapovjednik gardijske bojne. Poginuo je zapovjednik 57. pukovnije. Poginulo je 18 ljudi na jednom mjestu. Iz 101. brigade u prvom naletu koja je noću dovedena na pravac djelovanja poginulo je 7 vojnika. Pogiba savjetnik za protuoklopnu borbu, pogiba jedan zapovjednik satnije, 2 zapovjednika voda. Istočno od Petrinje postrojbe pod zapovjedništvom generala Luke Đanka trpe velike gubitke na obalama Save u prodoru prema Hrvatskoj Dubici. Moja 125. brigada s jednom bojnom stupa u borbu i u startu 5 mrtvih i 14 ranjenih. Ja saznajem poslije sat vremena da je Predrag Matanović sa svojom bojnom doživio teške gubitke. On gine, zapovjednik satnije gine. Mene zove ponovo moj zapovjednik, kaže pa nemam pomoći sa desnog boka. Ja mu ne govorim šta se desilo. Moraš krenuti naprijed. On nije mogao nigdje naprijed, stali smo gdje jesmo. Da nanesemo takve udarce da Srbi praktično nestanu. Jer to je važno, slušajte, da i ti civili, znate, da pođu, pa će onda i vojske, tako da kad pođu kolone, to djeluje psihološki. Jebe vam mamu, četničku vam, jebe mamu.